Dakle, agencija je u redovnom svom postupku koji se zove reakreditacija i taj cijeli postupak traje jako dugo, od 2022. kada je tom veleučilištu izrekla određene uvjete koje mora zadovoljiti u određenom roku jer su tada zaključili da je narušena žestoko kvaliteta svega tamo, od nastavnog procesa, studija kao takvih, nastavnog kadra, stručne i znanstvene djelatnosti. Dakle, jednostavno kvaliteta svega toga je bila ispod zadovoljavajuće razine. Agencija je, dakle, u ime države u propisanom postupku tom veleučilištu rekla imate rok od 2 godine da to popravite. Prošle su 2 godine, cijeli postupak se dalje odvijao kako se odvijao. Agencija je zaključila da to veleučilište nije otklonilo svoje probleme i agencija je dala preporuku da jednostavno veleučilište treba zatvoriti. Veleučilište se na tu odluku žalilo, prošao je i taj cijeli proces kako se može provoditi i na kraju cijele te balade agencija definitivno 27.3. ove godine kaže zatvaraj. 3 dana prije lokalnih izbora, dakle 15. svibnja, Vlada na svojoj sjednici donosi odluku kojom će veleučilištu Hrvatsko Zagorje dodijeliti 400.000 eura za daljnji razvoj tog veleučilišta i to sa obrazloženjem da je ono jako bitno, mislim na veleučilište, za Krapinsko-zagorsku županiju.